tražite posao, ali nemate radnog iskustva? Imate izvrsnu ideju, ali vam nedostaju sredstva za pokretanje vlastitog posla. Želite zaposliti nove djelatnike ili uložiti u usavršavanje postojećih? Ministarstvo rada i mirovinskog sustava i Hrvatski zavod za zapošljavanje nude vam rješenje. Iskoristite jednu ili više od naših 9 mjera. Saznajte sve na www.mjere.hr. Od mjere do karijere.